8b. Zadatak 3. Poslušajte dijaloge i provjerite svoja rješenja. Dijalog 1. Izvinite, kako da dođem do hotela Montenegro? Idite pravo, pa na prvoj raskrsnici desno. Hvala. Dijalog 2. Gdje se ovdje nalazi pošta? Tu, odmah iza ugla. Hvala vam, baš ste ljubazni. Dijalog 3. Kako da dođemo do restorana kod Miška? Skrenite sad lijevo, restoran je odmah pored ambulante. Hvala, već ga vidim. Dijalog 4. Dobar dan, tražim neku apoteku. Dobar dan, ima jedna apoteka naspram one banke tamo. Hvala, nije daleko.